Prijelaz na energetske sustave bez štetnih emisija vizija je koja je na Geoforumu okupila vodeće predstavnike gospodarstva, politike, znanosti i civilnog društva iz Njemačke, Hrvatske i Slovenije. Međunarodnu konferenciju u Kući gospodarstva Hessen u Frankfurtu organizirao je Hrvatski gospodarski savez u Njemačkoj s ciljem brže i bezbolnije transformacije u zelenu energetsku budućnost. Gledamo spojiti tvrtke iz Slovenije, Hrvatske i Njemačke gled projekta Zero Emission koridora i da to oplemenimo i da ne bude samo nekakvih projekti koji bi mogli biti, nego da stvorimo zbilja poslovne mogućnosti i danas smo to uspjeli i to nam je jako bitno i drago kako bi stvarali u Hrvatskoj poslovne prilike i da iz Hrvatske krene taj Zero Emission koridor i da hrvatske tvrtke imaju mogućnosti sa svojim know-howom participirati. Končar kao tradicionalna hrvatska firma zastupljena u elektroenergetskom biznisu već dugo u svom portfelju ima zelene tehnologije i vidjeli smo ovu priliku da na jednoj široj europskoj pozornici pokažemo ono s čim već raspolažemo do sada, kao što su solarne elektrane, kao što su naši baterijski vlakovi, punionice za autobuse, tako i neke nove planove koje planiramo, a koje mogu doprinijeti zelenoj tranziciji općenito. Kako u Novalji na Pagu već imamo razvijene i vjetroelektrane i solarne parkove, u Luci Žigljen razvijamo pilot projekat energije, iskorištavanje energije morskih valova. Vjerujemo da nije to samo trend, nego da je to velika dobit za lokalnu zajednicu kada je u pitanje korištenje za lokalne trajekte, za javnu rasvjetu i općenito za promet. Kada govorimo o novim energetskim nositeljima, odnosno čistim izvorima energije, tada to prije svega ima tehnološku perspektivu. Međutim, istovremeno moramo razmišljati i o otpornosti, o tome kako infrastrukturu postaviti na način da je možemo dosljedno koristiti, pa i pod utjecajem neprijateljskih akcija ili napada. To je prvi aspekt, razvoj tehnologije uz razmišljanje u okviru otpornosti.